Sa zadnjim danom prošle godine završio je period ugovaranja projekata za IPARD. Tijekom preostale dvije godine isplaćivaće se ugovoreni projekti koji uspješno prođu svu potrebnu proceduru. U početku je bilo dosta problema i sve išlo prilično sporo. Konzultanti su ukazivali na nelogičnosti u proceduri, investitori se žalili na stroge kriterije. No u konačnici s posljednjim godinama provedbe stvari polako dolaze na svoje mjesto i slika je sada puno pozitivnija. Ukupno je ugovoreno 800 projekata u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju za 94% sredstava Europske unije koji su nam bili na raspolaganju. Od tog broja isplaćeno je 35% raspoloživih europskih sredstava za 332 završena projekta. Rok za isplatu svih ugovorenih projekata je 31.12.2016. godine, tako da nam preostaju još dvije godišnje financijske omotnice za isplatu tih projekata u ovoj i sljedećoj godini. Očekujemo negdje na kraju provedbe IPARD programa da će ukupna financijska iskoristivost Republike Hrvatske biti na nekih 70%. Ukoliko se te brojke uspiju ostvariti, Hrvatska će u konačnici moći biti više nego zadovoljna iskorištenjem IPARD-a. Koji je impozantan, obzirom da prema podacima Europske komisije iskoristivost svih predpristupnih fondova za ruralni razvoj 12 predpristupnih zemalja je bila oko 60%. Neke su koristile SAPARD, je li sad vezano za poljoprivredu i ruralni razvoj. Značajan udio u ugovorenim, ali i realiziranim sredstvima ima i Brodsko-posavska županija. Unatoč svim poteškoćama u poljoprivredi i gospodarstvu uopće te negativnim rezultatima po mnogim pokazateljima, IPARD je jedan od rijetkih pozitivnih primjera. U Brodsko-posavskoj županiji je ugovoreno 27 projekata vrijednih 87 milijuna kuna, a za koje je odobrena potpora od 48,3 milijuna kuna. Od tih ugovorenih projekata isplaćeno je njih 14, dakle završenih projekata u iznosu od 27,7 milijuna kuna. Korisnici su pretežno obiteljska poljoprivredna gospodarstva, ali i obrti. Međutim, i u Brodsko-posavskoj županiji općina Tlakar, ali i lokalne akcijske grupe poput Laga Posavina i Laga Zapadna Slavonija. Dakle, pred svima koji su ugovorili projekt još su pune dvije godine za realizaciju, ali dvije godišnje omotnice za isplatu, uz uvjet da svoje investicije zaključe onako kako nalaže IPARD procedura.